Oko 700 građana mjesnog područja Duboki potok u Srebreniku imaju od sada na raspolaganju novu ambulantu. Rekonstruisana je unutrašnjost ambulante porodične medicine, urađena vanjska fasada, a dogradnjom postojećeg objekta osigurano je dodatnih 40 kvadratnih metara korisne površine. Ovim će se zasigurno podići nivo kvalitete medicinskih usluga za mještane Dubokog potoka. U dogradnju, proširenje i opremanje ambulante porodične medicine uloženo je oko 70.000 konvertibilnih maraka, od čega je 50 izdvojeno iz gradskog budžeta, a preostali iznos su osigurali javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Srebrenik, kao i donatori. Pa mještani Dubokog potoka već duže vrijeme čekaju da se riješi problem ambulante Duboki potok, koja je funkcionisala u jednim veoma neuslovnim uslovima, uslovima gdje nisu bili primjereni baš niti za rad zdravstvenog osoblja, niti za pacijente koji su koristili zdravstvene usluge. Evo, mi smo konačno nakon dužeg niza godina uspjeli da ovaj projekat realizujemo. I vrijednost ovog projekta što se tiče građevinskih radova je 55.000 maraka, neki oko 20.000 maraka je ostali dio što donacija, što dio sredstava doma zdravlja gdje smo učestvovali sa svojim sredstvima kako bi ovaj projekat priveli kraju. Znači, ukupna vrijednost ovog projekta je negdje oko 70.000 maraka. Ova jedna od ambulanti na području općine Srebrenik koja je imala najneuslovnije rad, i mi smo na ovaj način kroz dogradnju 40 kvadrata i kroz postojeći već prostor koji bi neki oko 50 kvadrata i rekonstrukciju tog prostora dobili jednu veoma kvalitetnu ambulantu gdje će građani mjesnog područja Duboki potok imati adekvatne uslove za ostvarivanje zdravstvene zaštite, kao i zdravstveni radnici koji rade u ambulanti da mogu pružiti adekvatnu i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Na ovaj način, evo, doprinosimo podizanju zdravstvene zaštite na neki viši nivo na području mjesnom području Duboko potoka, i naše opredjeljenje je da to radimo inako pratimo općini Srebrenik kroz ostale projekte koje smo u planu da realizujemo u budućem. Naše je opredjeljenje da idemo u opremanju doma zdravlja kad je u pitanju dijagnostička oprema, i mi smo ove godine planirali kompjuterizovani razvijač filmova za RTG koja je vrijednost negdje oko 60.000 maraka, kao i nabavku mamografa u cilju dijagnostike, rane dijagnostike karcinoma dojke, s obzirom da je opština Srebrenik nije imala tu dijagnostiku. A od kapitalnih projekata, evo, očekujemo da ćemo ove godine dobiti saglasnost za podizanje još jednog sprata urgentnog centra i centra za fizijatriju, kako bi na taj način zaokružili taj građevinski dio i sljedeće godine uspjeli završiti taj objekat, a u cilju kažem, stvaranja uslova za jedno bolje funkcionisanje hitne službe kroz taj urgentni centar, i nastojimo da taj urgentni centar opremimo savremeno kako bi pacijenti koji ostvaruju zdravstvenu zaštitu imali što kvalitetniju uslugu. Ovo je i dokaz saradnje izvršne vlasti, predstavničke vlasti, javnih institucija, odnosno javnih ustanova, jer mi ovim projektom rješavamo neko krucijalno pitanje, znači liječenja našeg stanovništva, i budžetom prošle, odnosno ove godine je planirano, odnosno utvrđena i donesena odluka 50.000 maraka da se izdvoji za ovaj projekat, a vidjeli ste, direktor je u prethodnoj izjavi rekao vama koliko je koštao ukupan projekat, i to je veoma bitno da sto sredstva će biti odmah operativna i da će se prema dobavljačima na vrijeme izvršiti sve obaveze. Mi ne trebamo puno pričati koliko je vrijednost i značaj ovog projekta, znači zdravstvena primarna zaštita je osnova, ali eto, mi se nadamo da je u ovom momentu ovaj dio za područje Dubokog potoka i za ovaj broj korisnika, negdje mislim ako je 7.000 u porodičnoj medicini, da će biti bar malo komotniji i da će biti efikasniji i da će biti naše stanovništvo zadovoljnije i da će usluge se mogli kvalitetnije pouštiti. S obzirom da sam čuo da u ovoj ambulanti su potrebna invalidska kolica, i tako da sam donirao jedna invalidska kolica, troja kolica za hodanje, znači pomoćna kolica, i dva invalidska kreveta. Imajući u vidu da vrijednost ove donacije je oko 4.500 maraka, a i tako saradnja mjesnih zajednica Lisović i Duboki potok i naše mjesne zajednice u ovoj okolini su jedan veliki razlog mog doniranja na području općine Srebrenik. Moja ideja je uvijek bila ta
djela ostaju, mi nestajemo. Tako da je ovo moj ponos i da će ova djela uvijek ostati za mene, vjerovatno kao se prepričavati. S obzirom da sam u ovoj godini degradiran općinskim priznanjem, nažalost, to građani općine Srebrenik moraju znati i prepoznati da ja nestajem i neću stati. Dali su mi više postreka da radim za građane općine Srebrenik i Tuzlanskog kantona, kao i Bosne i Hercegovine.